Iza ekrana često smo predstavljali kolege koje krase razne vještine i znanja, te se bave različitim hobijima. Danas ćemo vam predstaviti kolegu koji radi u našoj grafici, a koji imponira životnom energijom, bez obzira na to što njegov sluh nije kao naš. U rujnu ove godine u Tajpeju na Tajvanu održane su 21. ljetne olimpijske igre gluhih. Pod geslom Snaga je u meni nastupilo je 4100 sportaša iz rekordne 104 zemlje, a među njima i 28 hrvatskih gluhih sportaša. Takve događaje, a i ostale vezane uz klub mladih oštećena sluha, snima naš djelatnik. Prvi put bio u trani u Meneboru, 2005. godine. Bila je tamo 3 tjedna, imao sam rukomet trani. A tada je tanpeni, prije 3 tjedna, bilo je toni tenis, rukometa i tretko, krivanje. Davor je sretno oženjen, ima sina. Izvrstan je radnik, kolege ga poštuju. On nije rođen gluh. 3 mjeseca bio sam bolestan. Imao sam penčin, pa sam gubio sam čuka. Tada je to. Tada dobro učim u čuvaku, govore. Završio sam viću kolu, kraviću kolu. I prije toga, teko nas upoštam, bo zavrem rata. I nakon, evo što sam tu rade, možete televiziji. Ide pokora, ide. Dobro ide, zadovoljno sam. To je najvažnije da se zadovoljno. Kako inače živjeti u Hrvatskoj ljudima sa oštećenim sluhom? Pa vi znate, teško. Prije 4 godine osnovao je udrugu More tišine. Kao njezin predsjednik zalaže se za osobe oštećena sluha. Volio sam da snimat bolnicu u Hrvatskoj. Ali ovdje nema ljube. Televiziji nije bilo. A u Čoveru, Italiju, nema imalju. Ako ti nas nema ljubo toga, da to priprema otvoriti za kultura, novosti, za domaći i međunarodni. Za čuvaku, da snimam, za djecu, edukacija, preti, tako ne, to. I kočakači, cirek i rukomet. Davoru i njegovoj obitelji želimo životnu sreću i zdravlje, a svima koji dobro čuju, želimo da imaju sluha za ljude s posebnim potrebama.